Poštovane dame, cijenjena gospodo, dragi gosti, prijatelji. Evo, čast mi je zadovoljstvo pozdraviti vas ispred domaćina ove promocije Centra za kulturu Drago Glitić Pitomač. Dobrodošli na promociju bajke o Golom otoku autora Luke Hrvatića. Prije nego što moji sugovornici vas pobliže upoznaju sa samim sadržajem navedene publikacije, ja ne mogu a da ne zahvalim gospodinu Luki na njegovim kreativnim, intelektualnim i duhovnim lutanjima iz kojih se uvijek iskristalizira i iznjedri neki hvale vrijedan projekt. Evo, u ovom slučaju to je bajka o Golom otoku na čijem okupljanju smo se mi ovdje i na čijem predstavljanju smo se mi ovdje okupili. Također, moram čestitati gospodinu Luki na iskazanoj dozi hrabrosti, jer je jedan veliki dio sebe, svoje intime, utkao u ovu bajki. Mislim da će svaki čitatelj tu iskrenosti prepoznati ili prelistavajući publikaciju, jer je gospodin Luka svoju nutrinu, svoje neke najintimnije strahove, razmišljanja, nade, utkao u, na krajnje jednostavan i ne pretenciozan način utkao u ovu publikaciju. Ovo nije samo bajka o Golom otoku, ovo je priča o životu općenito, o ljubavi, o univerzalnim, o vječnim temama koje uvijek tu i tamo zagolicaju i zaintrigiraju i naš um i našu dušu. Tako da mislim da je hvale vrijedno što je to na jedan, kažem, jednostavan način definirano i istkano u ovu bajku. Također ono što je meni zanimljivo, budući da je tema takova kakova je, znači ratna, odnosno postratna, interesantno je da glavni protagonist ni u jednom dijelu nije obojen velom mučeništva, samodopadnosti ili žrtve. Što mislim da puno govori o gospodinu Luki kao čovjeku skromnom i nadasve iskrenom. Evo, meni je drago da ste se okupili stvarno u ovako velikom broju, budući je velika subota, i ja koristim priliku da vam zaželim sretan Uskrs, da ga provedete u krugu najdražih, okupani zdravljem i osobnom srećom. Hvala lijepo. Dame i gospodo, dopustite mi da na početku ovog predstavljanja pozdravim sve vas, drage goste koji ste se ovako na veliku subotu skupili da obilježimo ili da evo, predstavimo ovu publikaciju Bajka o Golom otoku. Pozdravio bih načelnika, ili kako ja uvijek kažem, dakle, gradonačelnika općine Pitomača, gospodina Željka Grgačića, našeg velečasnog župnika Ivicu Puškadiju, gospodina Rajka Stilinovića u funkciji brata, dakle, hrvatskog zmaja, dakle, gospođu Vesnu Bedeković, dekanicu Visoke škole za menadžment u turizmu i informatici iz Virovitice, gospodina Igora Maresića, ravnatelja osnovne škole Petra Preradovića u Pitomači, i dopustite mi da u nabrajanju sada ovaj tren stanem i da pozdravim naše narodne umjetnike Petra i Mihaela Kolarića, dakle, koji evo, mislim da dobro dijele ovaj duh korizme Uskrsa sa svojom skromnošću, ali i sa svojom grandioznošću. Dakle, mi bi danas po ovom našem programu, dakle, trebali nešto čuti o bajci o Golom otoku, ali prije nego što čujemo to, prije nego što o tome čujemo na jednoj dakle, znanstveno-stručnoj razini, ja bih molio dvije riječi ili koliko to treba našeg gradonačelnika, gospodina Željka Grgačića. Evo, hvala lijepo, Nevene. Evo, ja vas sve skupa najsrdačnije pozdravim, normalno da pozdravim najviše evo, našeg dragoga Luku. Mislim da budemo to govoriti poslije, pa da se ja uključim u ovu knjigu, ali meni je apsolutno prvo taj naziv, Bajka o Golom otoku, koji ono znamo svi simbol Golog otoka, patnje, a ovo je zapravo bajka. Tako da ovaj već naslov je dosta privlači pozornosti. Ja bih se prvenstveno zahvalio našem dragom Luki kroz sve ovih niz ovih godina, na kraju krajeva, ne samo na knjigama koje je napisao, nego i na njegovoj pomoći, na kraju krajeva i meni kao načelniku, sa svojim prijedlozima, koje je nekad, i naš dragi Luka, je možda malo teži, tako bi evo to protumačili, ali zapravo kad provrtite film, danas, sutra, preksutra, o tim riječima koje vam
uputi gospodin Luka i dok hvala zavrtite, da, naš dragi Luka ima pravo. Tek nakon 2-3 dana vi o tomu dođete do tog zaključka da je naš Luka jako puno sa svojim savjetima pomogao, vjerovatno ne samo meni, nego i puno vas u ovoj prostoriji. Zato i u ime općine Pitomeć i u moje osobno ime, ja se zahvaljujem svim dosadašnjim naporima kako vas kao učitelja, ali i kao pisca. I odmah da si budemo jasno, na sljedeći ovoga Uskrs dobit ćete gospodin Luka zadatak od kad ste došli u Pitomaću, kakva je Pitomaća bila nekada, kakva je Pitomaća bila sada, znači na idući u Veliku subotu, predstavljanje knjige Malo Pitomaći i život u Pitomaći koji ste vi doživjeli. Evo, to vam je zadatak, da slučajno ne zaspavate, da morate to još raditi. Evo, koristim priliku svima vama čestitati Uskrs, Uskrsne blagdane, kako vama, tako i vašim obiteljima. I normalno, gospodin Luka, samo naprijed, mi smo tu i za vas. Hvala vam lijepo. Zahvaljujem gospodinu gradonačelniku na lijepim riječima, a prije nego što krenemo u predstavljanje knjige, svako bi zahvalio gospodinu Domagoju Stilinoviću na ne samo u funkciji voditelja Centra za kulturu, nego i rekao bih čovjeka koji je sudjelovao u svim ovim fazama pripreme knjige. Dakle, od same ideje do ne samo što je grafički urednik, nego je on i dizajner, tako da mislim da je riječ zaista o osobi koja je od početka do evo danas ujutro prvi ovdje došao. Dakle, tako da mislim da bez njega ne bi bila knjiga ovako kakva je. Hvala, dakle, Domagoj. E sad, posebna mi je čast da kod predstavljanja knjige ovdje pozdravim profesora doktora Martina Previšića iz Filozofskog fakulteta u Zagrebu, koji je na neki način krivac što je knjiga nastala. Dakle, on je inicijalno, baveći se tematikom ne samo Golog otoka, nego i šire, on je dolazio ovdje i razgovarao, dakle, s ocem. I vi znate da nema dobrih odgovora bez dobrih pitanja. Tako da je on postavljao pitanja i knjiga je rezultat, dakle, tih dakle, pitanja i odgovora. Naravno, knjiga nije povijesni prikaz, dakle, to je jedan dakle, subjektivni doživljaj, ali svi mi dobro znamo da je povijest i sklop, dakle, različitih objektivnih i subjektivnih doživljaja, onda tek dobijemo pravu sliku. Tako da, evo, sad bih molio sa osobitim zadovoljstvom da gospodin Previšić kaže nešto o knjizi i o svemu ovom. Hvala, dragi Nevene, uvaženi gosti, dragi Luka. Ja bih htio dati jedan intiman prikaz zapravo ove publikacije, jer kao što sam ja krivac na neki način za ovo što stoji pred nama, tako je i dragi Luka krivac za ono što sam ja, kud sam ja završio. Naime, prije jedno 6 godina kao student povijesti, čitao sam neke knjige, tražio odgovore na neka pitanja i shvatio sam da mnogo toga nije rečeno o Golom otoku. Kao što je Neven rekao, ono što je najbitnije je tražiti prvo svjedoke, da čujemo iz prve ruke kako nam svjedoci mogu reći, oni koji su to preživjeli, ali to je također i opasnost da nas ti svjedoci nekada možda i zavedu u nekom krivom smjeru, jer svako svjedočanstvo je subjektivno naravno i ono je samo dio jednog mozaika. Ja nisam znao kako da počnem, bio sam tada još, kako da kažem, još mlađi nego sada i zamolio sam svoga oca koji mi je rekao da je njegov prijatelj i kolega profesor Hrvatić, da je njegov otac bio na Golom otoku. Ja sam odmah to sa egzaltacijom doživio i tražio sam da se sretnem sa Lukom da počnem na taj način svoje nekako traganje za istinom o Golom otoku, onda još uvijek u nekoj fazi običnog interesa i neke znatiželje. Došao sam kod Luke i osim jedne ljudske i srdačne dobrodošlice, mi smo počeli spontano razgovarati o Golom otoku, kao što rekao Domagoj, o detaljima, o krupnim stvarima, o malim stvarima, ali sve na jednoj neposrednoj i iskrenoj razini. To je bio moj prvi sastanak i puno sam saznao. Kako uvijek jedna stvar vuče drugu, ja sam tražio i druge svjedoke
i putovao sam po Hrvatskoj razgovarajući sa jednim i drugim pa tako dalje. Pa sam išao izvan granice Hrvatske na prostor bivše Jugoslavije, u Sloveniju, u Srbiju. I na kraju sam završio sa jednom 40-50 svjedočanstava o Golom otoku. I se skupilo jedno 1000 stranica, 1500 stranica svjedočenja raznih ljudi iz raznih ambijenata, iz raznih vremena. Nakon tog sam proširio tu priču pa sam počeo arhive i sve je to zapravo došlo, završilo u jednom doktoratu. Međutim, taj doktorat i ovo tu i ova knjiga koja ste pred nama, po mom sudu, i dozvoliti malo subjektivnosti sada moje kao povjesničara, iako to je uvijek nekako naš križ koji nosimo, ne bi bio dobar, ili bar mislim da ne bi bio koliko toliko objektivan da nije bio Luke. Zašto? Zato jer Luka mi je, mogu reći, imao sam sreću zapravo, da mi Luka kao prvi moj sugovornik u Golom otoku usadio sve kontroverze oko Golog otoka, govoreći, kao što je rekao Domagoj, bez mučeništva, bez neke tendencije, suočavajući se svojim i greškama, pa mogućemo reći možda čak i iluzijama, svojim vjerovanjima na doba, dao mi je dvije strane Golog otoka. I Luka mi je omogućio da u toj priči, kada razgovaram sa drugim ljudima o Golom otoku, posebno i van granica naše zemlje, da vidim šta je istina, šta nije, da vidim gdje čovjek skriva. Naučio me na neki način kada bude neki detektiv koji će pronikuti kada čovjek skriva, jer svi mi skrivamo svoju neku prošlost koja se ne sviđa ili pokušavamo ju staviti u čošak. To ne znači da je Luka na bilo koji način pokušavao Goli otok uljepšati ili, ne daj Bože, amnestirati, već je pokušao samo dati ono što svaki pravi povjesničar mora imati, a to je shvaćanje vremena u njegovom kontekstu, sa njegovim izazovima, problemima, sa dobrim i lošim stranama. I taj zalog koje je meni Luka dao, mogu reći da me usmjerio da sam, nadam se, na jedan objektivan način pristupio ovoj temi i omogućilo mi na koncu i uspješnu obranu doktorata i na koncu i moju knjigu koja će izaći u jesen na Golom otoku, bez Luke te knjige ne bi bilo. I zapravo na neki način mogu reći da me čak i Luka naučio kako biti dobar povjesničar. A dobar povjesničar je onaj koji se suočava prije svega sa svojim iluzijama, sa svojim krivim ili točnim predodžbama, koji sam sebe suočava sa problemima i koji problemu pristupa otvorena srca, a onda koji bude zaključak, taj će zaključak biti. Ova knjižica koja stoji pred nama, rezultat je toga. I čitajući nju, vi ćete vidjeti da ona zapravo manjka nekim percepcijama mučeništva, ona manjka dozom neke samopromocije, već govori o onim događajima realno, kako su onda shvaćeni, kako ih je onda shvaćao, da li su bile iluzije, da li nisu bile iluzije, jesu li bile, kako je bilo na Golom otoku. I ono što je najbitnije, on je opisao što mnogi prije njega nisu opisali. A ne zaboravimo, o Golom otoku su izašle tisuće memoarskih knjiga. On je opisao zapravo da je Golom otok bio jedan sistem koji je bio ustrojen na način privilegija i povlastica, hijerarhija, i kako je kažnjenik, odnosno logoraš, izvršavao pod navodnicima zadatke udge u tom jednome cinično nazvanom preodgoju političkome. Tako je on i uspinjao se i padao u hijerarhiji, imao lakše i teže poslove, bio više ili manje mučen. I taj podatak, samo tu spoznaj koji mi je dao Luka, zapravo je definirao čitavu suštinu Golog otoka koju mnogi prije njega nisu. I mogu reći, malo sad ovako za šalim, poklonio mi je tez doktorata puno više nego su ljudi na mojoj instituciji kroz hiljade predavanja meni to učinili. Tako da više ne gnjavim, jer sve veliki filozof Wittgenstein je rekao, što se god može reći, možeš reći kratko i jasno, a ono što se ne može reći kratko i jasno, to se ne treba ne govoriti. Nevjerojatna mi je čast i drago da je ova stvar došla na naše stolove, da ostaje kao zalog studentima i široj javnosti i naravno ovoj općini, a iz koje ste bi privatizirao bi naravno ovu tu prigodu, da u svoje osobno ime zahvalim Luki na svoje pomoći, na onome što mi je dao, a to je ne samo jedno veliko prijateljstvo i karijera, već i prije svega spoznaju kako biti dobar povjesničar. Luka, hvala ti.
Evo, zahvaljujem profesoru Previšiću na lijepim riječima i prije nego što čujemo nekoliko ulomaka, dakle, iz knjige, molio bih da u jednoj glazbenom intermecu nam Mateo Horvat, učenik Srednje muzičke škole Jan Vlašimski iz Virovitice, znači naš pitomačan susjed, dakle, da nam osvira sonatinu. Thank you.
Evo, hvala Mateju na ovom glazbenom predahu kojega ulomka ćemo čuti iz knjige Bajka o golom otoku, koje će čitati Melita Hrvatić, moja supruga i moj brat Želimir Hrvatić, dakle, ali drugačijim redom, dakle, on će početi, a ona će završiti. Na pitanje gospodina Martina, koji su događaji po vašoj procjeni prethodili vašem hapšenju, moj otac odgovara. Pod kraj jeseni 1948. godine iz Bjelovara sam došao u Karlovac. Pohađao sam šumarsku školu i kao predsjednik omladinske organizacije djelovao vrlo aktivno. Organizirane su razne izvannastavne omladinske grupe. Recitatorska, dramska, glazbena, folklorna. Održavane su književne večeri, a moja je bila o hrvatskom pjesniku Petru Peradoviću. Zatim omladinske zabave, radne akcije na pošumljavanju, izleti i mitinzi po okolnim selima. Stanovao sam u blizini škole. U stan sam primio Ivana Mikolčevića i Dušana Radotovića, drugove iz jedne radne organizacije u Bjelovaru. Klijet, drugarski, đački život s vjerom u radosnu budućnost. Međutim, došavši kući u Kalinovac za ljetnih školskih praznika 1949. godine, naišao sam na veliku zabrinutost roditelja. Da bi ispekla pogaču, majka je morala od susjede Kajićeve posuditi bijelo brašno. Iako smo brat Đuka i ja bili u partizanima, naš pšenični hambar i tavan bili su pometeni. Provodila se akcija smekšavanja seljaka za osnivanje i ulazak u seljačku radnu zadrugu u Kalinovcu. Valjalo je pokazati Staljinu da smo mi u Jugoslaviji provodnici pravog socijalističkog preobražaja poljoprivrede, da nisu kolhozi samo u SSR-u, već da i mi konja za trku imamo. Bila je to godina 1949. A ja o tom, pod navodnicima dobrovoljnom, osnivanju seljačkih radnih zadruga, pojma nisam imao. Moji roditelji o tim zbivanjima u našem selu nisu me obavještavali. Nisu me htjeli uznemiravati. Šutjeli su i trpjeli. Na pitanje kad ste prvi put čuli za rezoluciju Informbiroa, odgovaram. U zatvoru na Savskoj cesti u Zagrebu, a podrobnije na Golom otoku, tek na Golom otoku. Nikad ranije? Ne. Doduše, još u Bjelovaru sam nešto čuo da je došlo do nekakvog sukoba između Jugoslavije i SSR-a. Međutim, to je prošlo mimo mene. Nije me uopće interesiralo. Bio sam zaukupljen svojim mladenačkim problemima i brigom za nastavak školovanja. No, kada sam saznao i vidio što se događa na selu, rekvizicije, otimanje hrane od seljaka, nasilno utjerivanje seljaka u seljačke radne zadruge, nešto se je prelomilo u meni. Na mitingu u Kalinovcu, svrha kojega je bila objašnjenje zašto treba osnivati seljačke radne zadruge, oštro sam progovorio. Rekao sam da mi u Jugoslaviji ne smijemo i ne možemo primijeniti isti model načina prelaska seljaka na socijalističku društvenu poljoprivrednu proizvodnju kao što je to bilo u SSR-u. Ruski seljak je, naime iz feudalizma, izravno prelazio u socijalizam i komunizam. Od sluge feudalnog gospodara, od kmeta, postao je kolhoznik. Sretan i zadovoljan što sad i on ima učešće i pravo gospodarenja zemljom koju obrađuje. Tako su naravno pričali u večernoj partijskoj školi u Karlovcu. Tek kasnije sam saznao uz kakove je žrtve provedena kolektivizacija nakon oktobarske revolucije u Sovjetskom savezu. Pojasnio sam na mitingu da su Jugoslavija i SSR dva različita svijeta. Kod nas je još za bana Jelačića ukinuto kmetstvo i svaki je seljak vlasnik svoje zemlje. Istina, ima kod nas i seoskog proletarijata. I to sam prikazao veoma upečatljivo na vlastitom primjeru. Naime, moj djed Josip emigrirao je u Ameriku 1908. godine. Nakon što je zasnovao obitelj, raspodjelom ondašnjeg zadružnog gospodarstva, pripao ga je komadić obradive zemlje, malo, nedovoljno za novo seljačko domaćinstvo. Zaradom na izgradnji željezničke pruge Kloštar-Bjelovar nije se moglo podmiriti niti osnovne potrebe brojne obitelji.
valjalo je poći u strani svijet da bi se zaradilo za koricu kruha. Teškim, mukotrpnim radom u Čikaškoj čeličani zasluženi dolar slao je ocu Tomi, koji je pravim čudom preživio Prvi svjetski rat na talijanskom frontu. Novcem primljenim iz Amerike, otac je kupovao komadić po komadić obradive zemlje, nabavljao je poljoprivredni alat. Za vlastite potrebe i za prodaju uzgajao je domaće životinje. Svojim rukama, napravljenom ciglom na Kalinovačkoj ciglani, sagradio je lijepu visoku prizemnicu, kakvih je u to vrijeme bilo malo u selu. A nakon dugih 20 godina, nimalo laganog rada u tuđini, vratio se svome domu i svojoj obitelji, sada Amerikanac Joško. Dočekala ga je radosna obitelj i potpuno sređeno srednje seljačko gospodarstvo. Prijevoznik je pak dopremio sanduke s raznom robom i potrepštinama iz Amerike. Stečeno, upornim radom, samoodricanjem, štednjom i razboritim gospodarenjem i sad sve to u seljačku radnu zadrugu, nisam se mogao pomiriti s činjenicom da bi ulaskom u zadrugu bili izjednačeni sa seljačkim proletarijatom, s onima koji su zajedno s djedom Joškom otišli u Ameriku, ali zbog za njih nepodnošljivo teškog rada, nakon godinu dana na općinski trošak vratiše se doma. I dok su se drugi u selu preznojavali na poljima i sinokošama, oni se izlažavali u hladu. Preživljavali u kućicama kakva je prije bila i naša, slično onoj u pjesmi "Vu plavem trnacu", od blata zbita i slanom pokrita. Otac nam je pričao da je tijekom njegove svadbe na sjevernom zidu se otkinuo komad pletera i da su to pokrpali papirom. A sad svi jednaki. Kod nas se ne mogu slijepo preslikavati sovjetski modeli izgradnje socijalističkog društvenog uređenja. Organizatori mitinga bili su mojim istupom iznenađeni i ogorčeni. Pomrsio sam im planove. Miting nije uspio, a ja sam bio zadovoljan. Smatrao sam da postupam ispravno na liniji partije, a nisam znao da je partija već bila prešla na drugi kolosijek. Na pitanje kakav je bio vaš stav prema rukovodstvu KPJ u doba informiroa, otac je rekao, ajde Miletić. Nikada nisam rekao ili učinio nešto protiv partije ni prije, niti za vrijeme informirova. Rukovodio sam od partijske čelije do centralnog komiteta, sam uvijek poštivao. Jeste li bili kaženi na bilo koji način zbog ovog istupa u Kalinovcu? Pitali su ga. Nisam, ni opomenut, niti kažnjen. Ali je informacija o tome proslijeđena UDBA-i u Karlovac. Saznao sam to na prvom isljeđivanju kod kapetana Sladića, kad mi je rekao da sam državni neprijatelj broj 1. Molio sam objašnjenje i objasnio je. Partija sada ima prvenstveni zadatak izvršiti kolektivizaciju u selima, a ja sam se tome suprotivio. Istupom na mitingu u Kalinovcu pridonio sam tome da tamo seljačka radna zadruga nikad nije zaživjela. Moj je odgovor bio da nisam protiv kolektivizacije, nego načina kako se provodi, jer to nije u skladu s programom Saveza komunista Jugoslavije. Nisam znao da se program već dobrano promijenio i nije mi bilo jasno što se to događa kod nas. Otac Tomo, dio duga socijalizmu, odradio je na šumskom radilištu u Papuku, planini, a jasno se preodgojio na Golom otoku. Istina, tom najvećom neprijateljstvu protiv države dodao sam još jedan neoprostiv grijeh. Moj razred šumarske škole trebao je ići na ekskurziju drvnoj industriji u Rijeku. Ali kad je došao dan polaska, upravitelj škole nas je obavještavao da za to nije dobio novac. U međuvremenu, politička atmosfera u zemlji bitno se promijenila. Staljinove slike sa zida u kancelarijama su skidane i razbijane. Skidane su zastave SSR-a, sjajnih zgrada i uništavani njihovi simboli. Više nije bio ustaljeni raspored parola "Naprijed, drug Staljin, Crvena armija, Veliki Hrvatski, Sovjetski savez", pa onda "Drug Tito, naša slavna armija, naša komunistička partija".
Sada bi jasno samo mi, opet mi. Bio sam dobrano zbunjen. Kako to preko noći preokreći kaput? Zbunjen, ali ne i naročito zabrin, što se to mene tiče. Ali kad sam u knjižari na uglu Radićeve ulice slučajno naišao na razglednicu s molotovljevom slikom, iznenadio sam se. I onako, iz inata, uzmem jednu razglednicu i pošaljem poštom upravitelju škole s ovim tekstom. Hvala vam na tolikoj brizi za nas što ste nam omogućili ekskurziju u Rijeku. Učenici 3. razreda u potpisu. Hvala još jednom, s pozdravom iz Rijeke. Nisam pomišljao ni u snu da će ta razglednica preusmjeriti tijek mojeg života. Za UDBA-u je to bila točka na i. Bilo je to tužne jeseni 1949. godine. Nakon tih događaja slijedi uhićenje. Ne odmah, ali ubrzo. Naša omladinska organizacija održala je lijepu zabavnu priredbu 18. prosinca u Plaškom. Na povratku noću u Karlovac, na željezničkom kolodvoru, prelazeći prugu u mraku, upao sam u jamu za kontrolu ispod lokomotive i pritom ozlijedio koljeno. Ujutro, sutradan, trebao sam ići liječniku, no odgodio sam to za poslije nastave. Bio je 3. sat. Ispred škole zaustavila se crna marica. U učionicu su ušla 2 elegantno obučena službenika UDBA-e. Ispričali su se profesoru, prozvali moje ime i kad sam ustao, pogledali i zamolili: izvolite s nama. I to je bio kraj mojeg školovanja. Još jedno pitanje, kako je izgledalo isljeđivanje u Karlovcu? UDBA je svojom logikom povezala moj istup u Kalinovcu i ovu razglednicu i zaključila. To je informirovac. Po uhićenju nekoliko mirno provedenih dana u zatvoru, pored hladne rijeke Kupe, pozvao me isljednik kapetan Slavić. Pozdravio me i objasnio zašto sam uhiđen. Državni neprijatelj broj 1 iz ladice svog stola izvadio je razglednicu. Prišao mi je i upitao, znate li je nešto o njoj? Odgovorio sam, znam, to sam ja pisao. U duljem razgovoru nastao sam objasniti razloge koji su me potakli na istup u Kalinovcu i slanje razglednice. Poslije tog razgovora vratio sam se u ćeliju, ispunjen nadom da je boravak u njoj pri kraju, ali dani prolazili, a ništa se nije događalo. Evo, nakon ovih ulomaka, koji nisu baš bili lagani niti za čitati, niti za proživjeti, pogotovo za tatu, predlažem da se vratimo i povijesno u ovo vrijeme sa melodijom Jalta Jalta, malo ranije. Dakle, Alfija Kabilja, koju će izvesti profesorica Kristina Domović, uz pratnju isto tako, dakle, profesorice Teodore Delića. Like
zahvaljujem na ovom zaista krasnom glazbenom ugođaju, još ćemo ih na kraju čuti. A sad bih molio da na samom kraju ili pri samom kraju otac, dakle Luka, pročita epilog iz bajke U golom otoku, jer je rekao da ne bi ništa govorio, nego bi samo zaključio kako je zaključio i bajku, zaključio i ovo predstavljanje. Tako da ga molim da to pročita, ako će moći, a moći će. Ljetovanje na Golom otoku. Prije nekoliko godina mladi gospodin Martin Prebišić, student povijesti na Filozofskom fakultetu Sveučilišta u Zagrebu, pripremao je diplomsku radnju Međunarodni odnosi Jugoslavije i Saveza Sovjetskih socijalističkih republika poslije Drugog svjetskog rata s posebnim osvrtom na Goli otok. U arhivima UDBA-e, Udruženja državne bezbednosti, našao je vrlo oskudne podatke o fenomenu Golog otoka, te je odlučio posjetiti još dostupne osobe koje su bile tamo nazvane informbirovci. Na jednom popisu lišeni slobode iz 1949. godine naišao je i na moje ime. Nazvao me, zamolivši za razgovor i posjetio. Razmišljao sam. Prošla su od tada mnoga desetljeća. Time ne mogu nikome ništa nauditi, a može pridonijeti spoznaj istine o tome, dakako istine s mojeg stajališta. I pristao sam na razgovor. Tako je nastala moja bajka o Golom otoku. Bilo je to u proljeće kad je jasmin cvao. Ulicom Jorgovana dva leptira krivudavim letom slave dar života radujući se svijeću i suncu. Tako je bilo poslu, samo ne na jednom otoku u moru Jadranskom. Tamo u šumarku kraj bistrog potočića za tihe proljetne večeri biglišu slavuji. Ovdje pak, u smiraj dana, u sobici na početku barake broj 13, jau ispitivano, a na ležaju i jastuku od mekanog drveta snovi bez sna. Sad moji kolege, nakon položene mature, slave. Oproštajno veče uoči rastanka. Karlo Hafner, divan tenor, Frnjo, harmonika, Pecija, Đive, Miki, Zund, Marija, uvijek tako brižna, nježna kao lapar. Rastanak. Nikada se više vidjeti nećemo. Adio kompani. Po zapovjedi UDBA-e, direktor šumarske škole u Karlovcu trebao je đake uvjeriti u moju krivnju, ocrniti me, prikazati državnim i narodnim neprijateljem. Bezuspješno. Protestirali su, javno iskazivali nezadovoljstvo. I zato, zastrašivani, neki čak i uhapšeni i zatvoreni. No svi su ubrzo pušteni iz zatvora i redovno završili školovanje bez ikakovih posljedica, što mi i danas čini posebno zadovoljstvo. Nikome nisam prouzročio, niti nanio zlo i zbog mene nitko nije stradao. A ja? Goli otok, kustodija honesta, časni zatvor, vrt kazne
za političke krivce. Tako naime stoji u rječniku stranih riječi. U stvarnosti deimos i phobos, strah i užas. Danju, tu ćeš kosti ostaviti. Doista, na dočeku pozdrav, kroz stroj bandu, prebijen u baraci broj 9, zvanoj bolnica, preminuo je stari Švigir. Poznavao sam ga iz sabirnog zatvora na Savskoj cesti u Zagrebu, gdje smo ga zvali dedo iz Ludbrega. Prvi dan na Golom otoku otišao je svojima tam. Goli otok, kamen, nebo i more. Daleki horizonti gdje se spaja more i nebo. Između toga ništa. Prazna praznina bez srca i duše. Kamenolom, tragač, brže bando. U srcu tuga, teška, preteška, teža od ovog kamena na tragaču. Uništena mladost bez radosti i nade. Žal za domom i mojim. Ne znaju ni gdje sam, ni zašto me nema. A da sve ovo prekinem, nanio bi im još veću neutješnu bol. Ne, to ne smijem učiniti nikako. Nemam na to pravo. Valja izdržati. Moram, makar još samo jednom, doći u zavičaj svojemu domu i svojima. U Golom kamenu izbušene rupe, zemlja, voda i sadnice bora dopremljene brodom, znojem i suzama zalijevan na Golom otoku raste zelen bor, a kad poraste izdaleka lijepo će se vidjeti Tito. Naše plavo more tiho plaće, nježno oplakuje bijeli kamen Golog otoka, kojeg dok me bude zaboravit neću. I kad bi me netko sada upitao da li žalim za vremenom provedenim na Golom otoku, odgovorio bi bez ikakove dvojbe, ne. Kako? Stani malo. Pa zar to nije bilo strašno? Najgore što se mladom čovjeku može dogoditi. Jest, bilo je, ali da nije tako bilo, nitko ne zna kamo bi me valovi na moru života bili od njega. Uvjetna sloboda. Nakon Golog otoka, uvjetna sloboda. Otpočelo je novo razdoblje zajedničkog života s Maricom, a to ne bi nikada ni za što mijenjao na ovome svijetu. Jer život s njom je ovdje na zemlji bio komadić neba, predokus raja. Hvala Marice, snivaj u miru Božjem do slavnog uskrsnuća. Snivaj nezaboravljeno. I za kraj ja bih molio da čujemo pjesmu Petra Preradovića Miruj, miruj srce moje. Oh,
na samom smo kraju, ali bi tata još htio ali par riječi. Koliko minuta? Poštovani, Goli otok ne postoji. To je samo bajka izmišljena, a postoji otok na kome su tri palme. Postoji otok sreće, mira i ljubavi na koji ćemo svi jednom doći. Hvala vam. E sad iza ovih riječi nitko baš puno ne bi smio govoriti, osim naš župnik. Dakle, budući da je Velika Subota, molio bih našeg župnika Ivicu Puškadiju da on zaključi i završi ovo naše predstavljanje. A sve vas onda pozivam da ostanete ovdje, malo se samo okrenite na drugu stranu. Nije ovo bilo svega na velikom, na Golom otoku, nema veze. Dakle, tu smo, prošlo je, korizma je već pri kraju, pa onda malo možemo ostati. I svi, naravno, svi vi koji ste bili gosti, dobit ćete dakle, i ove bajke o Golom otoku i ove prigodne čestitke za Uskrs koji je isto tata napravio sada povodom ovih uskršnjih blagdana. Evo, dakle, gospodine župniče. Koliko minuta? Vama ne smije ništa. Braćo i sestre, možda je najprigodnije na početku reći. I možda, koliko sam primijetio i sam sam pročitao ovu publikaciju, kroz čitavu ovu knjižicu, kroz sve te doživljaje, ali i kroz čitav život našega Luke, protkana je jedna nit vjere u uskrsnuće. Zato i na sve te događaje čovjek može gledati kao na bajku, kao na nešto zapravo nestvarno ili beznačajno u pogledu ili komparaciji sa vječnošću. Obično, kad govorimo o vjeri, kad govorimo o Isusu Kristu, o kršćanstvu, svi nekako sanjaju i u srcu nose bajku Božića ili Božićnu bajku. Apsurdno je da je advent u Zagrebu potrajao preko Božića, pa zašao i u vrijeme kroz godinu. Ljudi nekako vole bajke, ali zapravo često puta u tom svom sanjanju gube jedan dodir sa stvarnošću. Kad sam uzeo ovu čestitku koju je Luka svima nama napisao, onda tu zapravo imamo Isusov život od navještenja Nazaret, zatim Betlehem, ta božićna bajka, koja zapravo realno uopće nije bila bajka, jer je bio Isus odbačen, na kraju je Marija morala roditi u jednoj prljavoj štali. Nimalo bajkovito. I tu onda dolazimo do trećeg grada ili mjesta stradanja, a to je Jeruzalem. Izdaja, lažna optužba, mučenje i na kraju smrt u Jeruzalemu na brdu Golgoti. Nimalo bajkovito. Ali zašto možemo za sve to reći da je bajka? Kao što je Luka za ovu svoju publikaciju rekao da je bajka o Golom otoku. Zato jer smrt nema zadnju riječ i u perspektivi vjeri onoga što je temelj naše okupljanja i vjere u Isusa Krista, a to je sutrašnja svetkovina Kristovog uskrsnuća, možemo reći da kad sve to podvučemo, sve svoje Nazarete, Betleheme, Jeruzaleme, križne puteve, na kraju je radost uskrsnog jutra. To daje smisao svemu onome proživljenom. To daje snagu, vjeru i nadu i u trenucima pada, lutanja i rezignacije.
To je ono po čemu smo vjernici, a kao vjernici i optimisti. I na kraju mislim da ovim epilogom da je naš Luka sve rekao, a ja svima vama želim sretan i blagoslovljen Uskrs. Hvala vam svima što ste odvojili sat vremena na Veliku subotu i podijelili s nama radost.